A u nastavku razgovaramo o dosadašnjem tijeku predsjedničke kampanje. U studiju mi se sada pridružila komunikacijska stručnjakinja Nikolina Vorčić. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, prije nego krenemo ovim glavnim kandidatima, za početak pitanje koje je prije par dana dosta si postavljao svi analitičari, rast potpore Mislavu Kolakušiću sa 6 na 14% prema posljednjem RTL-ovom istraživanju. Koje su to njegove poruke doprle do birača? Pa Mislav Kolakušić jako inteligentno koristi mehanizme kojima postiže ogromnu vidljivost. I sad ne znam, ako se referiramo na citat Rogera Ailesa koji je stvorio Fox News, a znamo da on ima ulogu i u kreaciji Trumpa, on je rekao tamo gdje je konflikt, tamo je pažnja publike. I to nije onaj klasičan konflikt kao što ga, ne znam, produciraju Maras i Plenković pa se nadmeću etiketama plačljivko, koruptivko i ini, nego to je konflikt prema onom što ne očekujemo. Dakle, gospodin Kolakušić svako toliko, za sad jednom tjedno, uspije producirati neku top izjavu koja jako, ajmo reći, šokira iza talasa. Puno ljudi se referira na tu izjavu i mediji pomažu su u kreiranju njegovog imidža. Ja bih rekla da on primarno svoj imidž temelji na dvijema platformama. Jedno je Super junak, a sjena super junaka je autokrat, ali ljudi vole te super junake koji svojim čarobnim očima obećavaju rješenje svih problema, a drugo je antipolitičar. I vi i ta dva imidža, zapravo kad gledate sve te njegove izjave, ja bih svela na jedan narativ, ja nisam prenerealan, nego su ostali previše udaljeni od potreba naroda. I nekako mi se čini da tim privlačenjem pažnje on uspije producirati ogromnu vidljivost i da je zapravo ovim zadnjim izjavama o Čednosti i Paveliću na neki način zaljuljao gol gospodina Škore. Dakle, nekako vidimo u isto vrijeme je izjava gospodine Škore o izvanrednom prekidu kampanje malo prošla mimo pažnje javnosti, barem onoliko koliko možda je očekivao da će biti više pažnje. Razgovarat ćemo i o toj izjavi, a prije toga idemo poslušati upravo izjavu gospodina Kolakušića iz intervjua u TNT-u Nataši Božić-Čarić. Hrvati su apsolutno politički nepismeni. Pa mi smo iz osnovne i srednje škole izbacili osnovne predmete gdje se uči teorije države i prava. Znači, kako uopće funkcionira društvo? Čemu služi društvo? Što je trodioba vlasti? Promijeniti stvari možete isključivo ako imate vlast. Ako vam građani daju povjerenje. Znači, što ja imam tražiti dalje u politici ako građani na ovim izborima izaberu nekog od direktnih kandidata HDZ-a i SDP-a. Oni su rekli, mi ne želimo promjene. Što ću ja njima kvariti, građanima Hrvatske, njihovo zadovoljstvo? Dobro, ne bude li... Oni su izabrali. Ne bude li... Ako izaberu treću, kvazi treću osobu koja je oporbena, to je Miroslav Škoro, iako je on njihov zajednički kandidat, što se vidi, dakle, pa on je došao od 20% na državnu televiziju koja se financira iz državnog proračuna. Tisuće mojih izjava su dostupne na internetu. Dakle, tisuće. Znači, mi smo samo preko Facebooka došli do 55 milijuna prikazivanja. Znači, moj videić, bez jedne lipe uloške su pogledani po milijon. Dakle, sve to postoji. Ako se želite informirati, imate gdje. Ako ne želite, radite što hoćete. Komentar ove izjave? Pa evo, ali to je to na tragu toga što smo rekli. Da je, dakle, to je taj, mislim, činjenica je da smo stvarno politički nepismeni, medijski nepismeni i da smo duboko podijeljeno i frustrirano društvo i da zapravo uslijed takvih podjela postoji broj pasivnih, frustriranih potencijalnih glasača koje zapravo takvi diskursi privlače. Mislim, on je sjajno poentirao temu koju apsolutno nitko ne može osporiti da je najveći problem ovog društva, to je korupcija. Kažem, ima jako dobre te tehnike i da, ovdje je on jasno govorio iz tog imidža super junaka i antipolitičara kakvi danas dominiraju. Dakle, on ako dobije vlast, pokušat će riješiti probleme građana i to je nekakva poruka koju on pokušava cijelo vrijeme poentirati. Također, prema tom RTL-ovom istraživanju vidljivo je da su njegovi birači čak više sa lijevog spektra. Živi zid, ako sam dobro zapamtila, najviše iz koji su prije glasali za Živi zid. Da, i ja ne bi njega pocijenila u ovoj predsjedničkoj utrci. Sjećamo se koliko je gospodin Sinčić dobio
postotaka, a on je bio puno nepoznatiji prije zapravo početaka tih i sučeljavanja i ozbiljne kampanje nego gospodin Kolakušić, tako da mogao bi on povući dobar dio glasača i s jedne i s druge strane. Prošlo je dva dana od nastupa Kolinde Grabar-Kitarović i njezinog objavljivanja programa. Za početak pitanje stupanj uvjerljivosti od 1 do 10. Dakle, ako je 1 najmanje, a 10 najviše. Pa stjecajem okolnosti, ja sam u real time-u predstavljanje gledala bez tona. Znači, cijelo sam predstavljanje gledala bez tona i zapravo mi je to bilo jedno sjajno iskustvo, jer sam bila jako usmjerena na interakcije na svim razinama u toj dvorani. Stupanj uvjerljivosti same predsjednice, pa čak mi je djelovalo uvjerljivije kad sam samo gledala, kasnije su me iznenadile koji je zapravo bio sadržaj uz taj, kako bi rekla, tu mimiku i gestiku koju sam ja sam prepostavila neke druge poruke. Ali ono što sam više vidjela je možda da se više zapravo uvjerljiviji nastup možda gospodina Plenkovića u odnosu na potporu prema predsjednici. Kao da on jače zauzeo stav i kao da se više osoba i sve što se događalo u dvorani bilo u odnosu na njega. Tako da, kažem, njen stav ili njen kasnije kada sam poslušala govor nije bio ništa drugačiji nego do sad. Dakle, on uvijek ima tu prenaglašenu svečanu retoriku. Sjećam se te skupljene šake i prije 5 godina. Kad je imala te predizborne govore. Znači, sadržajno bila je najkonkretnije kada je govorila o gospodinu Milanoviću, kada je spominjala taj region. Dakle, klasičan predizborni govor bez nekakvih konkretnih činjenica. Mislim, nije niti za očekivati. Svi oni zapravo nama prodaju priču da će biti bolje. Svi se postavljaju kao nekakvi transformacijski lideri koji će, eto, čudom uspjeti promijeniti Hrvatsku na bolje, a onda kad dobiju tu priliku zapravo vidimo da i nema baš nekih konkretnih rezultata. Tako da. Te poruke što Andreja Plenkovića, koji je također vrlo žestoko se u svom govoru osvrnuo na Zorana Milanovića, što Kolinde Grabar-Kitarović. Koliko je to ciljano već priprema za neki drugi krug? Pa je, ciljano je, ali mislim i što mogu izgubiti takvom retorikom? Ništa, jer oni svakako ne bore se za iste glasače. Znači, oni su time, oni se ne žele zamjeriti onim glasačima koji bi možda potencijalno odabrali gospodina Škoru. Tako da mislim da je primarno to, taj dio, ali prvo u drugi krug treba ući. Svatko od njih troje treba ući u drugi krug. Tako da mislim da je primarno sada taj dio, jer zamjerajući se gospodinu Milanoviću ništa ne gube. Sada bi da pređemo na ovaj vizualni dojam koji smo mogli vidjeti. Prvo ćemo se dotaknuti ovog slogana predsjednice i ovih boja, ovog fonta. Kako vama ostavlja dojam? Pa u redu, korektno. Ništa posebno, nije mi nikakvu posebnu emociju potaknuo. U redu. Slogan. Dakle, ne mogu se čak niti odlučiti da li mi je aktivan ili pasivan, da li me zove na neke pozitivne aktivnosti ili mi stavlja upitnika što je bilo do sad. Tako da, evo, tako nekako u sredini. Pa da, jer smo imali od Ive Sanadera, koji znamo onaj slogan iz 2007. Idemo dalje, imali smo Zorana Milanovića sa Hrvatske raste, uvijek ta stranka, taj pojedinac koji je na vlasti, želi nekako održati to, ne zaziva promjene, naravno. Ovdje smo imali od nje dio slogana koji kaže Hrvatska može, Hrvatska zna bolje. Da. Dakle, što je bilo do sada onda? Pa ja mislim da to onda može biti na tragu Hrvatska zna bolje, izabrat će mene jer ja sam inače i dalje ću ja biti ta koja će voditi Hrvatsku jer Hrvatska zna bolje, neće otići u drugom smjeru, eventualno to, ali čim previše trebamo tumačiti neće slogane, mislim da onda oni nisu baš u potpunosti najbolje pogođeni. Koliko trebamo tumačiti slogane Zorana Milanovića, izdvojili smo sad te njegove poruke normalno i onda potom ovo drugo u ovom plavom dijelu i ti plakati su već poljepljeni diljem Hrvatske sad. Pa taj slogan je dobar, ali mislim da će se on prilično brzo potrošiti. Mislim, budimo realni, mi prilično kao nacija patimo od sindroma kuhanih žaba. I ja ne znam šta bi se trebalo dogoditi da je to nama nenormalno da mi toliko reagiramo. Dakle, sve ovo, da, većina će reći da. Dakle, slogan sam po sebi nije loš, ali mislim da trebaš malo neke dinamike, nekakve isto pokretačke snage. Tako da, za ovu prvu fazu dobro, ali
ne vidim da se neće potrošiti tijekom vremena. Također ova pa svojevrsna fora Miroslava Škore o tom Martinju i tom, priča se o tome već danima, je li to uspjelo ili nije? Pa mislim da nije uspjelo prije svega zbog gospodina Kolakušića koji je uzeo veliki medijsku vidljivost taj tjedan. Mislim, to je direktno, da tako kažem, kritiziranje predsjednice, ali ne kritiziranje predsjednice, nego kao šala koja zapravo je vrlo direktno spuštanje na njezin račun. Trebalo je privući pažnju, moram priznati, ja sam na prvi pogled nasjela i kada sam vidjela ekskluzivna vijest i bilo je simpatično, ali mi se čini da nije polučila takav efekt kakav su oni očekivali. Inače mi se čini da njegova kampanja je sad kao da se treba nekako uploadati, kao da trebaju nekako malo presložiti se i vidjeti kojim će putem dalje, kao da su sve te trikove, sve nekakve zanimljive možda doskočice, već da su se potrošile. Dakle, sad ili pa da, nikad, krenula šta od onog iznimno dalje, ozbiljnog da. Tona da. Facebook predstavljanja zahtjeva za promjenom ovlasti, a sada je ovako kao neki komičar. Mislim, to su sve dobre taktike za ovu prvu fazu koja se obično zove u teoriji političke komunikacije lansiranje. I znači, to je odlično prošlo, on je postigao vidljivost, mislim da su ga ljudi percipirali kao mogućeg predsjednika, puno se o tome govori, ali što sad? E sad, ovaj dio je, ja bih rekla, važniji. E sad, prema onome svemu što smo do sad vidjeli, tko ima tu najviše šanse za rast dalje svojih poruka za neko, da tako kažem, razgibavanje kampanje u nastavku ili u principu to što smo čuli? Pa ja osobno smatram da je sad nekako, kao da je došlo do nekakvog trenutka gdje, kao da su dva fronta. Na jednom frontu su Kolakušić i Škoro, a na drugom Milanović i Grabar-Kitarović. S tim da Milanović i Grabar-Kitarović sad najviše ovise o svojim strankama. I nisam sigurna koliko njima može pridonijeti ili oduzeti im potencijalni glas, sad nekakav tečan govor u javnosti ili nekakve izjave, nego više kontakt sa terenom, znači rad na terenu i podrška, logistička podrška stranaka kroz razne akcije. Znam da, ne znam, SDP ima akciju recimo prevencije kroz zdravlje. Znači, to su neke konkretne akcije koje vode istaknuti pojedinci kojima ljudi imaju direktan osjećaj da stranka radi nešto za njih. Vjerujem i da HDZ ima takvih sličnih akcija i tu mislim da se najviše može dobiti glasova. A Kolakušić i gospodin Škoro imaju te društvene mreže primarno, s tim da je opet gospodin Škoro u prednosti jer može kroz nekakav, iako je rekao da neće više održavati koncerte ili jedan, dva koncerta sa tijekom kampanje, može na taj način prikupiti glasove javnosti. Vidjet ćemo. Za kraj, budući da ćemo u nastavku pratiti pregovore sindikata obrazovanja i vlade koji počinju sada u 16:30, dosadašnja komunikacija vlade po pitanju sindikata, a i dosadašnja komunikacija samih čelnika sindikata, je li došlo kod javnosti do nekog zasićenja ili još uvijek sindikati uspijevaju dobiti tu podršku koju žele? Pa ja mislim da nemaju sindikati podršku, nego su svi javnost je svjesna koliki je uistinu trud i zalaganje učitelja i profesora, a koliko su malo plaćeni, koliko teškim uvjetima rade, posebno sad uslijed tog porasta administracije i zapravo hrpu poslova koje netko ko nije u prosvjeti niti ne zna da se radi. Tako da mislim da ljudi će tu imati stvarno uvijek suosjećanje, jer bez dobrog školstva i zdravstva mislim možemo prekrižiti ikakvo društvo koje će biti imalo na putu nekakvog boljeg trenutka u budućnosti. Tako da mislim da javnost će uvijek biti senzibilizirana za pitanja prosvjete, a sad koliko vjeruju sindikalnim izaslanicima ili povjerenicima, to je sad druga stvar. Tu mi uvijek mislimo, aha, jel tu neki dogovor? Nije, tako da evo. Definitivno ćemo nastaviti to pratiti u nastavku današnjeg Newsrooma. Hvala vam puno na gostovanju u Newsroom. Hvala.